Jedan moj prijatelj mehaničar, jedan od onih koji se čini kao da su rođeni u radionici okruženi alatima i uljem, jednom mi je rekao nešto što nikada neću zaboraviti. Nešto što je potpuno promijenilo moju perspektivu na automobile. Većina automobila nije spora niti ima ozbiljnih mehaničkih problema, jednostavno su loše obučeni. Iskreno sam mislio da pretjeruje s tako kategoričnom izjavom sve dok mi nije pokazao detaljan popis trikova koji bi, njegovim točnim riječima, trebali biti ilegalni zbog toga koliko poboljšavaju performanse bez trošenja i jedne lipe. I bio je potpuno u pravu. Uistinu izvanredno u svemu ovome je to što nema nikakve magije, nikakvih ekstremnih modifikacija koje ugrožavaju integritet vozila, samo čisto tehničko znanje koje je vrlo malo profesionalaca spremno otvoreno podijeliti. Danas ćete detaljno naučiti 15 specifičnih trikova koji će učiniti da vaš automobil radi točno kao da je jučer sišao s montažne trake, iako neki zvuče tako nevjerojatno dobro da će gotovo izgledati ilegalno. Za ove trikove nisu potrebni skupi posebni alati, niti morate biti strojarski inženjer s dugogodišnjim iskustvom. To su jednostavno pametna podešavanja, preventivna čišćenja i elektronička resetiranja, koja velika većina vozača potpuno ignorira, ali koja iskusni mehaničari s desetljećima iskustva primjenjuju svaki put kada pripremaju automobil za maksimalnu snagu. Brzo resetiranje kućišta leptira za gas. Ovaj trik izgleda kao čista magija kada ga prvi put vidite u akciji, ali zapravo je to samo moderna elektronika primijenjena s osnovnim zdravim razumom, s neizbježnim protokom vremena i akumuliranom kilometražom. Upravljačka jedinica automobila, odnosno računalo, doslovno automatski uči vaše specifične vozačke navike. Ako inače vozite glatko i nježno, sustav inteligentno prilagođava odziv papučice kako bi bio progresivniji i manje nagli. S druge strane, ako ste agresivni vozač koji snažno ubrzava, sustav to čini neposrednijim i reaktivnijim. Temeljni problem s ovim automatskim učenjem je taj što s vremenom ovo akumulirano učenje čini automobil neobjašnjivo tromim i nereaktivnim. Palica gasa jednostavno prestaje reagirati sa svojom izvornom tvorničkom preciznošću, što je posebno primjetno kod starijih automobila ili nakon čišćenja kućišta leptira za gas. Brzo resetiranje koje ću objasniti potpuno briše ovu akumuliranu memoriju i prisiljava sustav da ponovno uči od nule. U većini modernih vozila proizvedenih u posljednja 2 desetljeća, jednostavno okrenite ključ u položaj uključeno bez pokretanja motora. Strpljivo pričekajte nekoliko sekundi da se sustavi inicijaliziraju, potpuno pritisnite papučicu gasa na nekoliko trenutaka, a zatim potpuno isključite paljenje. Kada ponovno pokrenete motor nakon ovog postupka, automobil se odmah osjeća agilnijim i responsivnijim, kao da je doslovno pomlađen nekoliko godina. To nije magija ili znanstvena fantastika. To je čista elektronička logika. Računalo interpretira vrijednosti otvaranja leptira za gas kao nove osnovne parametre od kojih ponovno počinje učiti. A ako to inteligentno kombinirate s temeljitim fizičkim čišćenjem kućišta leptira za gas pomoću specifičnih proizvoda, rezultat je apsolutno trenutan i dramatičan. Papučica reagira znatno brže, smjesa zraka i goriva regulira se mnogo preciznije, a taj frustrirajući osjećaj tromosti jednostavno potpuno nestaje, kao da ste skinuli povez s očiju s motora. Brzo čišćenje MAF senzora ili senzora protoka zraka. MAF senzor je taj ključni senzor koji motoru stalno govori koliko točno zraka ulazi u usisni sustav, kako bi računalo moglo točno izračunati gorivo potrebno za održavanje optimalne smjese. U tehničkom smislu, to je doslovno kao pluća elektroničkog sustava ubrizgavanja goriva. Ako je ovaj senzor prljav i prekriven krhotinama, cijela osjetljiva ravnoteža potpuno se poremeti. Automobil troši znatno više goriva, lošije reagira na papučicu gasa, a ponekad čak i vibrira bez ikakvog vidljivog razloga. Najgore je što se ovaj ključni senzor progresivno prlja prašinom iz okoline ili mikroskopskim krhotinama iz filtera zraka, a gotovo nitko se ne trudi preventivno ga očistiti. Metoda brzog čišćenja MAF-a, koju ću vam sada pokazati, je zlatni rudnik trikova. Trebate samo poseban sprej dizajniran za osjetljive senzore. Nikada ne koristite generički, jer može oštetiti unutarnje komponente. I malo pažnje i strpljenja. Senzor se pažljivo uklanja s mjesta, obilno poprska s udaljenosti od nekoliko centimetara, kako bi se izbjeglo zasićenje,
i ostavlja se da se potpuno i prirodno osuši prije ponovne ugradnje. Nemojte ga trljati krpama ili krpama i nemojte koristiti komprimirani zrak, jer je riječ o izuzetno osjetljivoj komponenti koja se lako oštećuje. Rezultat se može osjetiti odmah nakon pokretanja motora. Mnogi vozači primjećuju da se broj okretaja u praznom hodu savršeno stabilizira, automobil ubrzava glatkije i linearnije, a potrošnja goriva znatno pada. U tehničkom smislu, ono što se događa interno jest da senzor jednostavno nastavlja mjerenje s milimetarskom preciznošću. To je točno kao da ste vratili savršen vid motora, koji je bio mutan. Vrlo zanimljiv detalj koji biste trebali znati. Neki beskrupulozni mehaničari izbjegavaju vam reći ovaj jednostavan trik, jer vam radije prodaju potpuno novi senzor koji košta između 100 i 300 eura, ovisno o modelu. Ali preventivno čišćenje svakih 20.000 km može učiniti da originalni tvornički MAF senzor traje doslovno cijeli vijek trajanja automobila bez potrebe za zamjenom. A to, bez sumnje, zvuči prilično ilegalno i zabranjeno za trgovine autodijelovima koje zarađuju za život prodajom nepotrebnih dijelova. Ono što je fascinantno kod ovog senzora jest to što radi stalno, a da vi to i ne primijetite. Mjeri protok zraka 1000 puta u sekundi, šaljući precizne podatke u ECU tako da je svako izgaranje savršeno. Fino podešavanje razmaka svječice. Ovaj trik se čini apsolutno beznačajnim kada ga prvi put čujete, ali vjerujte mi, jedan je od najučinkovitijih, a istovremeno i najzanemarenijih od strane većine vozača. Svječice su izravno odgovorne za paljenje smjese zraka i goriva u točno određenom trenutku, a taj mali razmak između središnje elektrode i bočne elektrode, tehnički nazvan razmak, određuje točno koliko je električne energije potrebno za stvaranje savršene iskre koja pali smjesu. Podešavanje od samo desetinke milimetra, gotovo neprimjetno golim okom, može dramatično poboljšati izgaranje, smanjiti potrošnju goriva i povećati dostupnu snagu. Tijekom vremena i uz normalno trošenje, taj kritični razmak postupno se širi zbog erozivnog trošenja metalne elektrode. I iako automobil i dalje radi naizgled normalno, iskra postaje slaba ili nekonzistentnog intenziteta. Uočljiv rezultat je primjetan gubitak snage, dosadno trzanje pri ubrzavanju ili nepravilno paljenje koje se osjeća kao preskakanje paljenja. Idealno i kako je preporučeno, trebali biste povremeno provjeravati taj razmak preciznim mjernim listićem i podešavati ga točno prema proizvođačevim specifikacijama u priručniku. Ni više, ni manje od te točne mjere. Sada slijedi stvarno zabavan i zanimljiv dio. Neki iskusni entuzijasti podešavaju razmak malo ispod preporučene vrijednosti kako bi posebno poboljšali odziv u automobilima sa starijim sustavima paljenja ili žicama svječica visokog otpora. Ali to bi trebalo biti učinjeno samo s pravim tehničkim znanjem i zdravim razumom, nikada improvizacijom. Ako prijeđete ispravnu postavku, iskra se jednostavno neće pravilno upaliti i motor će preskakati paljenje. Ako to učinite ispravno i precizno, automobil se osjeća primjetno responsivnijim, radi glatkije i ima puniji, ugodniji zvuk ispuha. Praktični bypass filtera goriva s dodatnim prozirnim filterom. Ovaj trik tehnički nije ilegalan, ali ako ga otvoreno spomenete u tradicionalnoj mehaničarskoj radionici, više od jedne osobe će vas gledati kao da ste ludi. Filter goriva u većini vozila obično je skriven na nevjerojatno nepristupačnim i teško dostupnim mjestima, posebno u modernim automobilima gdje je integriran izravno s pumpom unutar spremnika goriva. To znači da ga praktički nitko ne provjerava dok automobil konačno ne počne vidljivo kvariti. A kada se to dogodi, vjerujte mi, već je prekasno da se spriječi šteta. Injektori su već prljavi i začepljeni, pumpa radi protiv prekomjernog otpora, a automobil kritično gubi tlak goriva. Praktični bypass se posebno sastoji od ugradnje malog dodatnog linijskog filtera, po mogućnosti prozirnog tipa kako biste mogli vidjeti njegov sadržaj, strateški postavljenog između spremnika i glavnog sustava goriva. Ovaj dodatni filter ne zamjenjuje originalni tvornički filter. On djeluje samo kao predfilter ili preliminarni filter koji hvata vidljive nečistoće prije nego što dođu do kritičnog glavnog sustava. Na taj način možete lako vidjeti kada se vizualno zaprlja i zamijeniti ga za samo nekoliko dolara. Najbolji dio ovog sustava je što služi i kao nevjerojatno koristan dijagnostički alat.
Ako primijetite mjehuriće zraka, slab protok ili mutno, tamno gorivo, odmah ćete znati da nešto nije u redu negdje u sustavu prije nego što vaš motor počne pretrpjeti skupu štetu. I nema apsolutno nikakve trajne ili komplicirane modifikacije. Jednostavno se instalira uobičajenim stezaljkama i crijevima, otpornim na gorivo koje možete nabaviti u bilo kojoj trgovini željezarijom. Neki iskusni mehaničari s desetljećima iskustva čak ga posebno preporučuju za starije automobile ili one s iznutra zahrđalim spremnicima. To je nevjerojatno jeftin i učinkovit način zaštite vaše pumpe za gorivo, što je, usput rečeno, često jedan od najskupljih popravaka. Ukratko, ovaj prozirni vanjski filter ne samo da aktivno štiti vaš motor, već vam pruža i mir, omogućujući vam da točno vidite što se događa u stvarnom vremenu. Ljepota ovog dodatnog prozirnog filtera je u tome što vas pretvara u vlastitog dijagnostičkog mehaničara. Doslovno možete vidjeti kvalitetu goriva koje dolazi do vašeg motora. Umjereno i kontrolirano čišćenje usisa kod kuće ili pjeskarenje oraha. Tehnički izraz pjeskarenje oraha zvuči kao znanstveni laboratorijski postupak ili nešto što samo vrhunska radionica sa specijaliziranom opremom može učiniti za bogatstvo. Ali u stvarnosti, to je relativno jednostavna tehnika, iako bi njezino ime moglo sugerirati nešto ilegalno ili složeno. Njezin specifičan cilj je potpuno uklanjanje nakupina ugljika u usisnim kanalima, tog crnog, ljepljivog sloja koji se neizbježno stvara s vremenom i postupno krade snagu, a da to ne primijetite. Ovaj ugljik se čvrsto lijepi za ventile i unutarnje stjenke, fizički spriječavajući zrak da slobodno teče u motor kako bi trebao. Izravan rezultat je manja dostupna snaga, povećana potrošnja goriva i nepravilan i nestabilan prazan hod. U modernim motorima s izravnim ubrizgavanjem ovaj specifičan problem je posebno čest i problematičan. Poznato profesionalno pjeskarenje oraha koje nude specijalizirane radionice koristi fino usitnjene ljuske oraha izbačene pod tlakom za čišćenje tih površina bez oštećenja, ali postoji jednostavniji i sigurniji način da se nešto slično postigne kod kuće bez skupe opreme. Samo trebate pažljivo odvojiti glavno usisno crijevo i poprskati sredstvo za čišćenje rasplinjača ili posebno sredstvo za čišćenje usisa, dok je motor zagrijan i u radu, uvijek u kratkim kontroliranim rafalima. Kemikalija učinkovito otapa naslage ugljika bez oštećenja osjetljivih senzora ili drugih elektroničkih komponenti. Ne radi se o preplavljivanju motora tekućinom kao luda, već o tome da se pomogne u otapanju nakupljene prljavštine tako što se dopusti njenom izlasku. Nakon toga, umjereno i kontrolirano ubrzanje pomaže u izbacivanju otopljenih ostataka kroz ispuh u obliku dima. Promjena je odmah i dramatično primjetna. Motor zvuči glatkije i profinjenije, okretaji se lako povećavaju, a u nekim slučajevima se čak i broj okretaja u praznom hodu značajno poboljšava. Male, strateški postavljene rupe u kutiji za zrak za ulazak hladnijeg zraka. Ovo je jedna od onih dobro čuvanih tajni koje entuzijasti i tuneri koriste desetljećima u svojim projektima, ali vrlo malo ih je javno priznaje. Temeljna ideja je nevjerojatno jednostavna kada je shvatite: natjerati motor da usisava hladniji, gušći i kisikom bogatiji zrak, bez potrebe za kupnjom skupog sustava, usisa visokih performansi koji može koštati stotine eura. Specifična metoda uključuje precizno bušenje rupa na hladnoj strani kutije filtera za zrak, obično na strani suprotnoj od vrućeg motora ili onoj okrenutoj izravno prema prednjem blatobranu. Zašto ovaj jednostavan trik funkcionira? Zato što hladniji zrak ima veću molekularnu gustoću, što znači da je za svako izgaranje dostupno više kisika. Više kisika izravno znači bolje izgaranje, a bolje izgaranje znači veću snagu i manju potrošnju goriva. Ali budite vrlo oprezni. Rupe moraju biti napravljene na pravom mjestu, a ne bilo gdje. Ako bušite vruću stranu ili preblizu motora, pustit ćete samo vrući zrak iz motornog prostora, potpuno negirajući svaku potencijalnu korist. Apsolutno ključno je to učiniti na vanjskom rubu kutije za zrak, točno tamo gdje svježi zrak s prednjeg dijela automobila stiže dok vozite. 3 ili 4 male rupe su sasvim dovoljne, promjera oko 8 do 10 mm, ravnomjerno raspoređene. I ne, ovo definitivno nije opasan TikTok trik koji koriste neodgovorni tinejdžeri. To je tehnika koju koriste čak i poznati proizvođači u performansnim verzijama vlastitih automobila. Međutim, ovaj trik ima jedan neizostavan uvjet.
filter mora biti savršeno čist. Ako je filter prljav i začepljen, rupe će dopustiti samo štetnim česticama da izravno uđu. Ali ako se pravilno izvede uz sve mjere opreza, ova jednostavna modifikacija znatno poboljšava odziv gasa, mijenja zvuk motora, čineći ga agresivnijim, a u nekim slučajevima čak proizvodi i blago, mjerljivo povećanje snage. Ako vas znatiželjni prijatelji pitaju zašto ste izbušili rupe u kutiji za zrak, samo im ozbiljno recite da je to eksperimentalni sustav dinamičkog protoka. Možda zvuči ilegalno i profesionalno, ali uopće nije. Ono što mnogi ne razumiju je osnovna fizika iza ovog trika. Hladni zrak može sadržavati više kisika po kubnom metru od toplog zraka jer su molekule bliže jedna drugoj. Djelomično održavanje mjenjača postupnim ispuštanjem i dopunjavanjem ulja. Postoji iznimno česta pogreška koju tisuće vozača nesvjesno čine. Ostavljaju ulje u mjenjaču nepromijenjeno godinama. Zatim, kada konačno odluče promijeniti ga zbog pritiska mehaničara, automobil odmah počinje misteriozno kvariti. Zašto se to događa? Zato što potpuna i nagla promjena može ukloniti nakupljeni talog i dramatično promijeniti unutarnji tlak osjetljivog sustava. Rezultat je da mjenjač koji je prije funkcionirao relativno dobro, odjednom postaje trom ili počinje opasno proklizavati. Pametno rješenje je trik toliko genijalan da zvuči kao varanje kada ga objasnite postupne djelomične izmjene. Umjesto da odjednom ispustite apsolutno svu tekućinu, ispuštate samo proporcionalni dio, između trećine i polovice ukupne količine, i zamjenjujete ga novom, kvalitetnom tekućinom. Zatim normalno vozite automobil nekoliko dana i ponavljate isti postupak još 2 ili 3 puta. Ukupno se staro ulje postupno i pažljivo zamjenjuje dok konačna tekućina nije gotovo potpuno nova, ali bez uzrokovanja tog štetnog mehaničkog udara. Ovu specifičnu metodu koriste profesionalni tehničari za automatske mjenjače koji znaju što rade. Ona dramatično produžuje vijek trajanja sustava i spriječava skupe popravke koji mogu doseći 1000 eura. Nadalje, omogućuje vam pažljivo promatranje boje i mirisa tekućine sa svakim sljedećim ispuštanjem. Ako je vrlo tamna, gotovo crna ili intenzivno miriše na zagoreno, znaćete da postoji unutarnje trošenje koje zahtijeva pažnju. Najbolje od svega je što ne morate rastavljati mjenjač ili koristiti bilo kakve egzotične alate za radionicu. Samo odgovarajući ključ za ispuštanje, strpljenje i kvalitetna tekućina koja zadovoljava specifikacije. Ukratko, 3 dobro izvedene djelomične izmjene tekućine vrijede puno više od jedne loše izvedene potpune izmjene. I premda to može zvučati čudno ili nepotrebno, vjerujte mi, vaš mjenjač će vam zahvaliti svaki put kada prebacite u glatku brzinu. Tretman kontrolirane dekarbonizacije parom. Ovo je trik koji zaista izgleda kao čisto vještičarenje ili nešto izravno iz priručnika za automobilsku alkemiju. Korištenje pare za čišćenje unutrašnjosti motora. I ne, definitivno nije viralni TikTok hir ili opasan eksperiment neodgovornih YouTubera. To je apsolutno stvarna i iznimno učinkovita tehnika, pod uvjetom da se izvodi razumno i sa znanjem. Temeljna ideja je uvesti izuzetno finu maglicu vode. Ni više ni manje. U usis dok je motor topao i radi stabilnom i kontroliranom brzinom. Para ulazi izravno u cilindre. Intimno se miješa s nakupinama ugljika nakupljenim tijekom godina nepotpunog izgaranja i uzrokuje njegovo odvajanje od stjenki, ventila i klipova, dramatično ga izbacujući kroz ispuh kao gusti bijeli dim koji izgleda kao da automobil dimi kao dimnjak. Učinak je apsolutno impresivan kada ga vidite prvi put. U nekoliko sekundi motor doslovno počinje zvučati glatkije i profinjenije, broj okretaja u praznom hodu znatno se poboljšava, a odziv gasa postaje responsivniji i neposredniji. Ali evo apsolutno ključnog upozorenja koje ni pod kojim okolnostima ne smijete zanemariti, ovo definitivno nije za improvizaciju ili eksperimentiranje bez znanja. Ako tekuću vodu ulijevate izravno ili u jakom mlazu, možete uzrokovati ono što je poznato kao hidroblokada, mehanička katastrofa gdje motor doslovno guta više vode nego što fizički može komprimirati. A kada se to dogodi, zbogom klipovi, zbogom klipnjače, zbogom cijeli motor. Ispravna i sigurna metoda zahtijeva korištenje specifičnog raspršivača ili profesionalnog uređaja za raspršivanje koji stvarate mikroskopske kapljice. Postupno uvodite male količine dok je motor potpuno zagrijan i na radnoj temperaturi
održavajući okretaje stabilnima između 1500 i 2000 okretaja u minuti. Cijeli postupak traje između 10 i 15 minuta pažljivog nanošenja. Ono što se kemijski događa je fascinantno. Vodena para visoke temperature djeluje kao prirodno otapalo za naslage ugljika. Kada molekule vode dođu u kontakt s vrućim ugljikom, pokreću reakciju koja doslovno otpušta te ljepljive naslage s metalnih površina. Nadalje, para čisti senzore kisika iznutra, nešto što nijedan tekući aditiv ne može učinkovito postići. Krajnji rezultat je temeljito i učinkovito čišćenje bez ikakvog oštećenja unutarnjih komponenti. Mnogi iskusni mehaničari koriste ovu tehniku prije prodaje rabljenih automobila jer motori s 200.000 km zvuče kao da imaju 50.000. A evo i zaista zanimljivog dijela. Neke radionice naplaćuju između 200 i 400 eura za ovu uslugu, nazivajući je profesionalnom dekarbonizacijom vodika, dok u stvarnosti jednostavno koriste kontroliranu paru. Razlika koja se osjeti nakon tretmana toliko je uočljiva da su kupci uvjereni da su na motoru napravili neku vrstu magije. Ubrzanje postaje glatkije, potrošnja goriva malo pada jer je izgaranje učinkovitije, pa čak i ispušni plinovi manje mirišu na izgorjelo. Pametna zamjena zavojnica za više iskre i bolji odziv. Zavojnice paljenja su komponente izravno odgovorne za transformaciju relativno niskog napona baterije, samo 12 volti, u onu snažnu iskru od 1000 volti koja u točno određenom trenutku pali smjesu zraka i goriva unutar cilindra. A evo nečega čega mnogi vozači nisu svjesni. Nisu sve zavojnice jednake. Neki modeli automobila mogu koristiti kompatibilne zavojnice drugih, snažnijih ili sportskih verzija istog proizvođača, s višim izlaznim naponom i znatno stabilnijom i konzistentnijom iskrom. Ovaj trik definitivno ne uključuje ilegalno podešavanje automobila ili izmjene koje poništavaju jamstva, već inteligentno istraživanje koje pakete zavojnica iz iste marke i obitelji motora savršeno pristaju u vaše specifično vozilo. Na primjer, a ovo je čisto zlato u smislu znanja, neke zavojnice iz turbo ili visoko učinkovitih verzija fizički pristaju bez potrebe za ikakvim izmjenama, koristeći isti električni konektor i iste točke montaže. Neposredna korist je potpunije i učinkovitije izgaranje, manje dosadnih vibracija motora i bolja ukupna ekonomičnost goriva. Razlika je posebno uočljiva pri ubrzavanju s niskih okretaja, gdje mnogi motori oklijevaju ili trzaju. Automobil reagira brže, linearnije i bez klasičnog oklijevanja istrošenih motora ili onih sa slabim sustavima paljenja. Tehnički razlog je jednostavan, ali snažan. Snažnija zavojnica generira jaču iskru koja potpunije pali smjesu, posebno u izazovnim uvjetima poput hladnog pokretanja, niskog praznog hoda ili kada je motor pod opterećenjem. To je posebno uočljivo kod automobila s velikom kilometražom gdje žice svječica imaju povećan otpor ili same svječice više nisu tako učinkovite kao kad su bile nove. Snažnija zavojnica kompenzira te nedostatke i vraća izvornu vitalnost motora. Međutim, i to je apsolutno ključno za razumjeti, ne možete jednostavno ugraditi bilo koju snažnu zavojnicu bez istraživanja. Ako električni konektor nije savršeno usklađen ili je unutarnji otpor značajno drugačiji, lako možete preopteretiti ECU koji kontrolira paljenje ili čak same injektore, koji rade sinkronizirano sa zavojnicama. Prethodno istraživanje je apsolutno ključno za ovaj trik. Trebate pretražiti specijalizirane forume za vašu specifičnu marku, konzultirati se s mehaničarima koji su upoznati s tom obitelji motora ili pregledati kataloge dijelova proizvođača. Često ćete otkriti da je, na primjer, zavojnica paljenja iz GTI verzije potpuno kompatibilna s osnovnom verzijom istog motora ili da zavojnice iz novije modelne godine savršeno odgovaraju vašem starijem modelu. Prisilno ponovno učenje ECU-a kako bi se automobil ponovno pretvorio u novi. Velika većina vozača nema pojma da računalo njihovog automobila, taj poznati ECU ili elektronička upravljačka jedinica, neprestano uči iz vašeg specifičnog stila vožnje. Neprekidno prilagođava smjesu zraka i goriva, brzinu praznog hoda, odziv gasa, vrijeme paljenja i desetke drugih parametara prema vašim specifičnim vozačkim navikama. Ako ste netko tko glatko ubrzava i vozi progresivno, ECU to uči i prilagođava svoje odgovore da budu postupniji.
Ako ste agresivni s papučicom i volite naglo ubrzanje, nauči reagirati brže. Temeljni problem nastaje kada s vremenom ECU također uči i kompenzira vaše pogreške u vožnji. Ta nepotrebna nagla ubrzanja, stalno kočenje u zadnji čas, pa čak i manje mehaničke kvarove koje ste već popravili, ali računalo nastavlja kompenzirati kao da još uvijek postoje. Zato postoji ovaj briljantan postupak nazvan prisilno ponovno učenje, koji u osnovi prisiljava ECU da potpuno zaboravi sve što je naučio i vrati se u svoje optimalno tvorničko stanje. Zvuči nevjerojatno komplicirano kada se to tako objasni, ali zapravo je jednostavno kao odspajanje akumulatora na određeno vrijeme. Obično je dovoljno oko 20 minuta, a zatim praćenje određenog ciklusa vožnje osmišljenog kako bi računalo ponovno naučilo ispravne parametre od nule. Detaljan osnovni postupak je sljedeći. Prvo ponovno spojite akumulator, pazeći da su terminali čvrsto pričvršćeni. Zatim pokrenite motor bez dodirivanja papučice gasa i pustite ga da radi u praznom hodu oko 2 ili 3 minute. Nakon toga lagano ubrzajte do 3000 okretaja u minuti i potpuno otpustite papučicu gasa, puštajući ga da se sam vrati u praznom hodu. Ponovite ovaj postupak oko 5 ili 6 puta kako bi ECU registrirao ispravne vrijednosti praznog hoda i ubrzanja. Na kraju, vozite automobil oko 20 minuta bez prestanka, naizmjenično vozeći gradom i autocestom, održavajući konstantne brzine i izbjegavajući naglo ubrzanje ili kočenje. Tijekom ovog ciklusa ponovnog učenja, ECU uzima nova očitanja sa svih senzora i ponovno kalibrira svoje interne mape. Fascinantno je to što se nakon ovog procesa mnogi vozači kunu da se automobil osjeća potpuno drugačije, kao da je netko profesionalno reprogramirao računalo. Odziv gasa je izravniji, ali glatkiji, prazan hod je savršeno stabilan, promjene brzina u automatskim mjenjačima su glatkije, a potrošnja goriva općenito znatno pada. Sve to bez trošenja jedne lipe, samo uz znanje i strpljenje. Ovaj trik je posebno učinkovit nakon većih popravaka poput promjene lambda sonde, čišćenja kućišta leptira za gas ili zamjene MAF senzora, jer ECU treba ponovno naučiti kako te nove ili očišćene komponente rade. Također je koristan ako ste kupili rabljeni automobil i želite izbrisati vozačke navike prethodnog vlasnika, počevši od nule. Neki modeli automobila imaju malo drugačije postupke ponovnog učenja, pa se isplati potražiti onaj specifičan za vašu marku i model, ali opći koncept je uvijek isti. Moderni ECU je poput mozga koji nikad ne zaboravlja. Bilježi svako naglo ubrzanje, svaki hladni start, svaki put kada ste pritisnuli papučicu gasa do kraja. S tim podacima izrađuje mapu ponašanja i prilagođava automobil vašem stilu vožnje. Problem je u tome što ako vaše navike nisu bile optimalne, automobil će se prilagoditi osrednjosti. Jeftini PCV hvatač, genijalan filter koji štedi vaš usis. PCV sustav, što je skraćenica za pozitivnu ventilaciju kartera, ima temeljni zadatak vraćanja uljnih para i plinova izgaranja koji se nakupljaju u karteru motora natrag u usisni razvodnik kako bi se ponovno spalili u procesu izgaranja. Na papiru zvuči izuzetno ekološki prihvatljivo i učinkovito, ali s neizbježnim protokom vremena i akumuliranom kilometražom te uljne pare ostavljaju masne i ljepljive ostatke koji se postupno nakupljaju u usisnom razvodniku, formirajući taj strašni i omraženi sloj crnih ugljičnih naslaga koje kradu snagu, a da to ne primijetite dok ne bude prekasno. Tu dolazi do izražaja najpametniji i najučinkovitiji ilegalni trik od svih, ugradnja malog domaćeg filtera ili hvatača izravno na crijevo PCV sustava. Ovaj relativno jednostavan spremnik djeluje kao učinkovita zamka koja hvata uljne pare prije nego što dođu do motora i uzrokuju unutarnja oštećenja. Možete kupiti gotovo online za između 30 i 60 eura ili, ako uživate u DIY mehaničkim projektima, možete ga sami napraviti s malom, čvrstom metalnom bocom, nekoliko odgovarajućih spojnica i osnovnim unutarnjim filterom. Razlika koju čini je apsolutno dramatična kada je vidite vlastitim očima. Nakon samo nekoliko mjeseci normalne upotrebe, ako ispraznite posudu za prihvat i pogledate njezin sadržaj, vidjet ćete gustu, tamnu i odvratnu tekućinu koja bi inače završila unutar vašeg motora, posebno na usisnim ventilima, u usisnoj grani, pa čak i u cilindrima.
Što je vaš automobil snažniji ili ako ima turbopunjač, to ćete više primijetiti razliku, jer ovi motori stvaraju znatno veći tlak u kućištu radilice i stoga problematičnije pare. Briljantna stvar kod ovog sustava je da uopće ne utječe na emisije niti zbunjuje senzore motora, pa je potpuno siguran i legalan za ugradnju, iako vas neke službene radionice čudno gledaju kada ga vide, jer znaju da spriječavate problem koji bi vas na kraju doveo u njihovu radionicu. Ako želite dodatni dodir stila i funkcionalnosti, postoje prozirne posude za prihvat izrađene od izdržljivog polikarbonata koje vam omogućuju da točno vidite koliko se mulja nakupilo bez rastavljanja ičega, a također dodaju dašak tehničkog štiha motornom prostoru. To je doslovno savršen spoj primijenjene znanosti, praktične mehanike i automobilske estetike. Instalacija je iznenađujuće jednostavna. Prerežete PCV crijevo koje ide od kućišta radilice do usisa, umetnite posudu u sredinu pomoću odgovarajućih stezaljki i gotovi ste. Održavanje jednostavno uključuje pražnjenje posude svaka 2 ili 3 mjeseca, ovisno o tome koliko vozite. Nešto što doslovno traje 2 minute. Kemijsko čišćenje katalizatora kontroliranom toplinom. Ovaj trik ima prilično lošu reputaciju na internetu jer ga mnogi ljudi brkaju s opasnim ili ilegalnim metodama, ali kada se pravilno izvede s pravim znanjem i proizvodima, doslovno može vratiti začepljeni ispuh u život i uštedjeti vam novac od 500 do 2000 eura na novi katalizator. S neizbježnim protokom vremena, a posebno ako koristite gorivo loše kvalitete ili vozite uglavnom u gradu na kratkim putovanjima, katalizator se postupno puni ostacima izgaranja, naslagama sumpora i tom sve prisutnom čađom. Unutarnje keramičko sače koje sadrži plemenite metale koji kataliziraju reakciju postupno se začepljuje. Ali evo ključnog detalja koji mnogi zanemaruju, nije uvijek fizički oštećen ili rastopljen, vrlo često je jednostavno prljav i začepljen. Umjesto da ga brzopleto zamijenite i potrošite bogatstvo, postoji ova metoda kontroliranog kemijskog čišćenja koja iznenađujuće dobro djeluje. Proces započinje kupnjom aditiva za čišćenje posebno dizajniranog za katalizatore, a ne bilo kakvog generičkog sredstva za čišćenje iz supermarketa. Poznate marke poput Kataklina ili sličnih koštaju između 15 i 25 eura. Ovaj se proizvod dodaje u spremnik goriva s odmjerenom količinom benzina, obično oko pola spremnika. Zatim slijedi aktivni dio. Automobil se vozi kako bi se zagrijao na visoku radnu temperaturu, održavajući motor konstantno između 2000 i 3500 okretaja u minuti, RPM, tijekom duljeg razdoblja od najmanje 30 do 40 km. Ovdje se ne radi o normalnoj vožnji, već o dosljednom održavanju ovih relativno visokih okretaja, što je savršeno za vožnju autocestom ili autocestom. Intenzivna toplina, u kombinaciji sa specijaliziranim kemijskim sredstvima u aditivu, otapa unutarnje naslage u katalitičkom pretvaraču, omogućujući ispušnim plinovima da ponovno slobodno teku, baš kao kad je bio nov. Ako to ispravno učinite i slijedite ove upute, primijetit ćete trenutne i dramatične promjene. Motor doslovno bolje diše, jer nema taj prekomjerni protutlak u ispuhu. Broj okretaja u praznom hodu se znatno stabilizira, a potrošnja goriva se poboljšava, jer motor ne radi protiv otpora. Evo apsolutno ključnog zlatnog pravila. Nikada, ni pod kojim okolnostima, ne pokušavajte čistiti katalizator prskanjem kemikalija izravno u ispušnu cijev ili, još gore, fizičkim uklanjanjem unutarnjeg sačastog sloja katalizatora. To bi bilo potpuno ilegalno u većini zemalja, kao i opasno za motor i okoliš. Metoda kontrolirane topline korištenjem aditiva za gorivo je savršeno valjana, legalna i sigurna. Ironično, neke ovlaštene radionice koriste upravo ovu metodu, ali vam to ne govore otvoreno. Preferiraju da mislite da su učinili nešto puno složenije i tehničkije kako bi opravdali svoju cijenu. Ovaj trik zvuči zabranjeno samo zato što previše dobro funkcionira i štedi vas od nepotrebnog trošenja bogatstva. Apsolutno ključna je temperatura. Katalizator mora biti izuzetno vruć, idealno iznad 400 stupnjeva Celzija, kako bi naslage izgorjele i učinkovito otopile. Zato je duga vožnja pri visokim okretajima ključna. Samo dodavanje proizvoda i normalna vožnja po gradu nije dovoljno. Katalizator je vjerojatno najskuplja komponenta ispušnog sustava, a košta između 800 i 2000 eura, ovisno o modelu. Zato je ključno održavati ga čistim umjesto čekanja da se potpuno začepi. Potpuno resetiranje ECU-a, kućišta leptira za gas i senzora. Glavni postupak.
Ovo je apsolutni kralj svih trikova. Tajni postupak koji najiskusniji veterani mehaničari tiho izvode kada automobil stigne u radionicu s tim frustrirajućim fantomskim greškama koje nitko ne može ispravno dijagnosticirati. To je metodičan niz potpunih resetiranja koji pametno kombinira 3 temeljne stvari. Potpuno resetiranje ECU-a za brisanje svih naučenih parametara, mehaničko i elektroničko resetiranje kućišta leptira za gas na tvornički položaj i potpunu rekalibraciju glavnih senzora motora, posebno lambda sonde, MAF sonde i temperaturnog senzora. Ovaj trostruki postupak učinkovito briše sve loše vozačke navike pohranjene u memoriji računala, rekalibrira sve senzore na njihove izvorne tvorničke osnovne vrijednosti i doslovno uči automobil točno kako bi se trebao ponašati od nule. Razlika koju čini može se činiti toliko dramatičnom i značajnom da mnogi ljudi iskreno misle da je netko profesionalno reprogramirao njihov automobil visoko učinkovitim čipom. Potpuni i detaljni osnovni postupak je sljedeći. Prvo, potpuno odspojite akumulator automobila i ostavite ga isključenim najmanje 20 minuta. Neki mehaničari preporučuju do 30 minuta radi sigurnosti. Tijekom tog vremena, ECU potpuno gubi napajanje i briše svu svoju hlapljivu memoriju. Zatim ponovno spojite bateriju, pazeći da su terminali savršeno čisti i čvrsto pričvršćeni. Zatim okrenite ključ u položaj uključeno, što je drugi položaj u kojem se pale sva svjetla na instrumentnoj ploči, ali motor se još ne pokreće, i pričekajte oko 10 sekundi u tom položaju bez ikakvih drugih radnji. Zatim, bez pokretanja motora, pritisnite papučicu gasa do kraja i držite je tamo 5 sekundi. Potpuno otpustite papučicu, a zatim je ponovno pritisnite do kraja još 2 puta sporije, držeći je svaki put oko 5 sekundi. Ovaj specifični postupak ponovno kalibrira kućište leptira za gas, učeći ECU točno gdje su zatvoreni i potpuno otvoreni položaj. Sada pokrenite motor i pustite ga da radi u praznom hodu, bez dodirivanja ičega, oko 5 minuta. Tijekom tog vremena, ECU uzima osnovna mjerenja sa svih senzora i utvrđuje njihove referentne vrijednosti. Na kraju, vozite automobil najmanje 15 do 20 minuta savršeno konstantnom brzinom, idealno na autocesti ili cesti gdje možete održavati između 90 i 100 km na sat bez varijacija. Tijekom ove kalibracijske vožnje izbjegavajte nagla ubrzanja ili kočenja. Sve održavajte glatkim i progresivnim. To omogućuje sustavu upravljanja motorom da ponovno registrira sve optimalne radne vrijednosti. To je doslovno potpuno resetiranje mozga koje savršeno usklađuje odziv gasa, potrošnju goriva, smjesu zraka i goriva te broj okretaja u praznom hodu. Ovo definitivno uopće nisu ilegalni trikovi, već tehničko znanje koje bi trebalo biti potpuno javno i dostupno svima. Mehaničari ljubomorno čuvaju ove tajne, jer su one doslovno njihova egzistencija, njihov način života. Ali istinski informiran i obrazovan vozač je vozač koji dugoročno štedi ogromne količine novca. Nijedan od ovih 15 trikova neće oštetiti vaš automobil ako se pravilno izvede slijedeći odgovarajuće upute. Naprotiv, oni dramatično produžuju njegov vijek trajanja i značajno poboljšavaju performanse. Ovdje se ne radi o opasnim ekstremnim modifikacijama, već o pametnoj optimizaciji i preventivnom održavanju. Vaš automobil su inženjeri briljantno dizajnirali da dobro radi 100.000 kilometara. Samo mu je potrebna prava njega i odgovarajuće znanje. Ovih 15 trikova predstavlja ono bitno preventivno održavanje koje vas apsolutno nitko ne uči u školi niti objašnjava u priručniku za vlasnike, ali koje čini ogromnu razliku između osrednjeg i iznimnog automobila.